Pozdravljam nazočne predstavnike medija, zahvaljujem što ste došli na našu preskonferenciju. Ja bih ovdje predstavila svoje kolegice i kolege. Meni s desne strane je kolegica Ivona Glavaš, članica našeg pregovaračkog tima, inače predsjednica podružnice gimnazije Široki Brijeg. S moje lijeve strane je kolega predsjednik sindikata osnovnih škola u ovoj županiji Slaven Ljubić i šlag na kraju kolegica Anita Miličević, inače predsjednica sindikata u srednjoj glazbenoj školi ovdje u Širokom Brijegu. I ja, Jasminka Petrijević, predsjednica sindikata srednjih škola u županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Ovu preskonferenciju sazvali smo da bismo se osvrnuli malo na prethodno razdoblje. Novinari su uglavnom pratili sve ono što se događalo, mada se malo toga događalo, ali opet kažem, evo, osvrnula bi se na sve ono što je prošlo i možda da bacimo neko novo svjetlo na neke izjave možda i neke postupke ove druge strane. Mi smo, kao što znate, zadnji sastanak sa predstavnicima vlasti imali 28. rujna i od tada nam se do prošloga petka uopće nisu javljali ni resorna ministrica, niti bilo ko od članova vlade, a pritom mislim možda da bi najprimjerenije bilo da nam se obratio ili ministar financija, ili premijer preko svojih službi, ili možda čak i ministar rada i socijalne skrbi. Ali kažem, nismo imali nikakvih kontakata, a pogotovo smo očekivali javljanje naše ministrice. I šta to zapravo znači? Radi se o mjesec i pol dana, u stvari dva i pol mjeseca apsolutne šutnje, ignoriranja svega onoga što smo mi kao jedna zainteresirana skupina predstavljali. A s druge strane, u štrajk smo krenuli 24.11. što znači da već tri tjedna traje taj štrajk, već tri tjedna učenici nisu u svojim učionicama, a nismo se pomakli s mrtve točke. Mi smo do duše imali jučer sastanak kod ministrice, pozvala nas je u petak. U petak, negdje u popodnevnim satima, dobili smo informaciju da možemo doći u ponedjeljak na sastanak i taj sastanak je bio organiziran u 3 sata popodne. I na odluku, to je trebao biti sastanak pregovaračkih timova. Ja bih pojasnila malo tu terminologiju. Pregovarački timovi, kao što i sam naziv kaže, pregovaraju. I jedna i druga strana trebala je doći sa nekakvim konkretnim ili ponudama ili zahtjevima, međutim, s druge strane, dočekala nas je ministrica, njezina tajnica, dakle tajnica u Ministarstvu obrazovanja, inače njena svakodnevna suradnica, i jedan predstavnik Ministarstva rada i socijalne skrbi. Na kraju je taj gospodin rekao da on i nije došao baš u svojstvu pregovarača jer nema mandat za tako nešto. Tako da je jučerašnji sastanak zapravo bio pucanj u prazno. Niti su oni planirali s nama nešto postići, da se napravi nekakav konkretan korak, niti su imali ikakve prijedloge, ikakve sugestije kako ćemo krenuti dalje. O financijskom aspektu našeg štrajka uopće nismo mogli razgovarati jer nitko od njih troje nije bio ovlašten za takav razgovor i ministrica se u početku svakako i ogradila od toga jer je rekla da ona o financijama ne može ni razgovarati. A gledajte, glavna točka našega štrajka je plaća i besmislen je bio taj jučerašnji sastanak, koji je zapravo bilo samo nešto da se u javnosti pokaže kao da je ministrica imala nekakvu reakciju, odnosno da je došla u tu fazu da sudjeluje u razgovoru s nama. Okasnila je, ja bih rekla, eto, skoro pa 2,5 mjeseca. Nakon toga, nakon što nam ništa nisu ponudili, zatražili smo od nje isključivo sastanke
ili s ministrom financija, ili s premijerom, ili sa oba dvojicom. Nakon sastanka s nama, ministrica je kontaktirala ministra Kraljevića, onda smo se i mi čuli s njime i vrlo lako, vrlo jednostavno dogovorili smo s njim sastanak i imamo danas u Ljubuškom, nakon ove preskonferencije, imamo sastanak i u Ljubuškom. I njemu ćemo iznijeti svoje zahtjeve, od njega ćemo očekivati neki određeni odgovor. Ona mu je prenijela da mi ne tražimo, onako kako ona pričala ovih dana kroz medije, da ne tražimo 5+5+5 povišicu, nego da tražimo povišicu kroz koeficijente. I to je što se tiče jučerašnjeg sastanka. Isto tako jučer je, kao što znate, održana je skupština. Mislim da ste vi novinari to upratili, znate da je na toj skupštini odbijen prijedlog oporbe da se razgovara o štrajku i o stanju u obrazovanju u ovoj županiji, što je također znakovito. Nevjerojatno je da cijelo ovo vrijeme niti naša vlada, niti skupština u ovoj županiji nisu zainteresirani za jedan vrlo nezgodan i težak problem s kojim se sada suočavamo. Nama u sindikatu nije jasno zašto se to događa i kako može do tako nečega doći, pogotovo ako se zna da su i roditelji iskazali nezadovoljstvo, nestrpljenje i da očekuju da se ovo završi što prije. Ja vas također sve pozdravljam. Ja sam Slaven Ljubić, znači predsjednik sindikata uposlenih u osnovnim školama u Županiji i Zapadnohercegovačkoj. I iste nas probleme muče poput kolega u srednjim školama, poput njihovog sindikata. Mi smo u pregovorima u kolektivnom ugovoru negdje od siječnja 2019. godine i od tada razgovaramo o kolektivnom ugovoru, budući da nam je iste kao negdje prije malo manje 3 godine. I za te 3 godine pregovaranja nismo postigli nikakav dogovor vezano za sam naš kolektivni ugovor. I kako je on istekao, mi smo nastavili razgovarati sa ministricom, budući da je ona bila osoba koja je bila istvorena ispred vlade da razgovara s nama. Što se tiče ove školske godine, mi smo imali s njom dogovoren sastanak negdje prilike početkom 9. mjeseca, imali smo taj sastanak i tu smo dogovorili da ćemo se vidjeti sa predstavnicima vlade, odnosno njima ćemo iznijeti problem zaostajanja plaća uposlenika u osnovnim i srednjim školama u odnosu na sve ostale plaće u istom sektoru na razini federacije BiH. One podatke koje smo mi imali u tome trenutku je da je naša plaća bila negdje na 7. ili 8. mjestu po visini u federaciji BiH, a ako uzmem u obzir da je to nekad bilo druga možda plaća u federaciji BiH, onda vidite sami u kojoj smo situaciju dovedeni. Isto tako se događalo je na umanjenje plaće odlukama negdje 2013. od 8%, pa vraćanje 2014. I ono što je rečeno da je 2017. nova plaća podignuta 5%, to je tek bilo vraćanje na razinu one plaće što je bila 2009. godine. I u tijeku i pregovora 2019. godine, usred pregovora, vlada je znači donijela odluku o povećanju plaće od 5%, Mi smo tada tražili konkretno nešto malo više i bili smo blizu dogovora toga, ali je korona napravila svoje, tako da je to ostalo tako kako je. I nastavili smo ponovo pregovore, znači mi smo bili negdje 14.9. sa predstavnicima vlade gdje smo iznijeli naše zahtjeve vezano za povećanje plaće, tražili smo da naše povećanje plaće bude malo veće nego ono kako je to kod njih običaj 5%, pa onda kad pritisnemo bit će još 5%. I tada su oni iznijeli ponudu da u tom trenutku mogu samo 5%, budući da nemaju nikakvih prostora u proračunu za veće povećanje. I dali su sebi rok, odnosno rekli su, ajde pričekajte nekih 10 dana pa ćemo vidjeti, onda ćemo vam konkretno moći reći koliko ćemo vam moći ponuditi. Na tom idućem sastanku koji je bio 28.9. bili su predstavnici vlade i ostali su pri tom prvom svome zahtjevu da to povećanje bude od 5% jer nema više mogućnosti u proračunu. Nakon tog sastanka sa predstavnicima vlade mi smo se dogovorili s ministricom nastaviti razgovore o kolektivnom ugovoru i nastavili smo ih
7.10. Znači, tada smo imali sa ministricom sastanak vezano za kolektivni ugovor i krenuli smo sa iščitavanjem onih spornih članaka i bilo je dogovoreno da naš naredni sastanak bude 13.10. ili 15.10. najdalje. I da nije potrebno da mi šaljemo poziv za sastanak, nego da ćemo biti pozvani. Mi smo strpljivo čekali, znači, taj poziv na sastanak i do toga poziva nije došlo do 1.12. 1.12. smo došli ponovno na sastanak s ministricom, gdje se ona ispričala da je bila zaboravila na naš sastanak koji je ona dogovorila. I tada smo krenuli sa iščitavanjem onih spornih članaka što je sporno i tada sam im nama predočili mišljenje Ureda za zakonodavstvo koji je osporio puno onih članaka koje smo mi već ranije bili dogovorili sa premijerom i sa ministrom financija, a tiču se onoga financijskog dijela proračuna. Zatražili smo da nam se to mišljenje dostavi, mišljenje nam nije dostavljeno. Ne znamo koji je razlog, znači Ured za zakonodavstvo je dao svoje mišljenja na taj prijedlog kolektivnog ugovora. Zbog svega toga navedenoga, mi smo kao sindikat odlučili da pokrenemo proceduru za generalni štrajk i imali smo referendum članstva i temeljem tog referenduma neki dan je bila skupština 10. prosinca i na skupštini je odlučeno da osnovne škole idu u generalni štrajk 7. siječnja 2022. godine. Tako da se mi pridružujemo kolegama u srednjim školama i naš su zahtjevi jasni. Znači, mi smo postigli dogovor o povećanju plaće. A što se tiče samo kolektivnog ugovora, na ovom zadnjem sastanku s ministricom, zaključak je bio nakon 3 godine pregovaranja da podnesemo zahtjev za kolektivno pregovaranje. Mene je to stvarno sramota reći, znači nakon 3 godine, kad je se vidjelo da se nije uspjelo, da pokušamo ponovo krenuti vezano za pregovaranje kolektivnom ugovoru. I sad u ovom razdoblju do našeg početka generalnog štrajka trebao bi proći postupak mirenja. Poslali smo dopis ministru rada, gospodinu Pejiću, gdje tražimo da se formira mirovno vijeće i da to mirovno vijeće napravi proces mirenja i da se donese odluka, znači da se suglasimo koji su to poslovi koji se ne mogu prekidati u vrijeme generalnog štrajka. Tako da očekujem da će taj sam postupak mirenja trajati nekih 10 dana i na temelju toga postupka mi ćemo vidjeti, odnosno skupština će odlučiti hoćemo li prihvatiti taj postupak mirenja ili ćemo ići na arbitražu. Znači, skupština je ta koja će donijeti odluku hoće li se ići na arbitražu ili ćemo ići u generalni štrajk. Kao što su kolegice rekle, one su već imale, odnosno poslale su zahtjev za sastanak s ministrom financija i mi isto očekujemo sastanak, budući da je i ministar financija upućen zahtjev za sastanak, jer je on jedina osoba koja je kompetentna da s njim razgovaramo o financijskom dijelu našeg, znači, kolektivnog ugovora i da s njim pokušamo naći način kako povećati plaće uposlenicima u osnovnom i u srednjem obrazovanju. To je sad u ovom trenutku, znači, iščekivanje toga mirovnog vijeća i iščekivanje sastanka sa ministrom financija da pronađemo neki način da naš štrajk stavimo u stanje mirovanja ukoliko postignemo dogovor. Znači, postizanjem dogovora mi naš štrajk možemo staviti u stanje mirovanja ili može skupština donijeti odluku o prestanku štrajka. Dana u javnosti se pojavila priča, informacija da ministarstvo čak ima neke zakonske osnove da prostorno štrajku daje, može dati otkaz. Je li to istina i evo na kraju koji to se izbor za vaša radna mjesta? Hvala na pitanju. To nije istina, ne znam čime, u kojem zakonu to piše da netko koji je u štrajku može dobiti otkaz, jer svi zakoni, a pogotovo zakon o štrajku, štiti one koji na takav način traže svoja radnička prava. I ne bojimo se za svoja radna mjesta. Da, također da se nadovežem na kolegicu. Što se tiče tih zastrašivanja, postoje zastrašivanja, posebno ovih mlađih kolega koji su tek primljeni. Ukoliko budete štrajkali, nećete iduće godine kad bude natječaj, bit će upitno hoćete li dobiti posao, možete izgubiti posao, ne. Zakon o štrajku je jasan. Znači, ukoliko je štrajk proveden u skladu sa Zakonom o radu, Zakonom o štrajku,
zaposlenik ima zaštitu. Što se toga dijela tiče, u našem ranijem kolektivnom ugovoru postojala je stavka da štrajk ukoliko traje do 10 dana, da će radnicima biti isplaćene plaće ukoliko budu na svojim radnim mjestima. A vi vidite da kolege u srednjim školama redovno dolaze na svoja radna mjesta i da oni koji su dežurni da nastavljaju sa dežurstvom iz razloga da se štiti imovina škole. Znači da ne bi došlo do obijanja, do narušavanja, tu su kod njih napravljene dežurstva, tako da oni redovno dežuraju po školama. Znači što se tiče samog toga otkaza, ne bojimo se iskreno. Evo kažem, u nas je ovdje četvero, ako treba nekome dati otkaz i ako nešto nije u skladu sa zakonom, mi smo tu prvi da nam se da otkaz. Evo ga, jesi li vidimo, ne treba komentirati posebno odnos, razgovor i slavno su ti kako šturi, ne kažemo loši, od čega je to tako neko vaše mišljenje, jer su inače razgovor s njima ovom nisu jedini bili na ovako niskoj razini, kao sad? Pa evo, hoću ja Slavene prvo, Sadašnja vlada upravo završava svoj drugi mandat. Naši početci razgovora su bili teški, jer smo isto imali problem s kolektivnim ugovorom i dugo smo se mučili, onda smo ušli u jednu fazu vrlo konkretnih, vrlo dobrih odnosa, kada smo razgovarali lako, jednostavno, brzo smo se dogovorili i onda smo tako u tom nekakvom raspoloženju i potpisali kolektivni ugovor, koji je bio zasnivan na povjerenju, na razumijevanju. Podsjetit ću malo, tada od nas traženo da ne spominjemo plaću, jer županiji treba jedno vrijeme da se malo oporavi i mi smo na to pristali. Doduše, u kolektivnom ugovoru smo dobili nekakve financijske, ajmo to reći, injekcije u smislu da profesori koji imaju više programa bili su nešto su malo financijski kao dobili. U tom smislu vratili smo jubilarne nagrade, porodiljne naknade smo tada riješili, uglavnom mi smo bili zadovoljni. Ali je ostao onaj dogovor da ćemo po isteku kolektivnog ugovora razgovarati konkretno o povećanju plaće. I kako je taj kolektivni ugovor se primicao kraju, tako su se naši odnosi narušavali, jer su ovi bili svjesni da ćemo morati početi razgovarati i o novom kolektivnom ugovoru, ali i o onom obećanju koje nam je dano. Naš kolektivni ugovor istekao u drugom mjesecu 2019. Još uvijek nije potpisan novi i cijelo to vrijeme traje evo ovakav način komunikacije da mi njih molimo za sastanak, šaljemo im dopise, tražimo telefonom razgovore, sastanke, onda netko od njih uvijek fali i uglavnom do dana današnjega nismo riješili ništa. Zato smo i krenuli ovaj generalni štrajk jer više nismo imali nikakvog izlaza. Dakle, komunikacija je loša, mi ne znamo objasniti zašto je tako, jer s ove strane na komunikaciji inzistiramo. Ako može kratko, samo vidimo svi koji imaju djecu ili sestre kući, vidimo i poruke, roditelji kažu podržavamo, samo što manje preko djece, ukoliko recimo danas na sastanku s ministrom Kraljevićem otvori se nekakav dijalog, u dobrom smjeru, bilo to znači da bi se mogli do kraja ovog godišnja djece vratiti školsku klupu ili će to ostati za ovu godinu? Ja ponavljam... Čim roditelji imaoće da će roditelji to najviše zbiti? Sigurno. Ja ponavljam od početka štrajka, da ne ovisi o nama. Mi bismo najradije da do štrajka nije ni došlo, da smo sjeli na vrijeme i počeli dogovarati na vrijeme. Isto tako kako smo krenuli sa štrajkom, stalno ponavljam, mi ga u svakom trenutku možemo prekinuti. Ista stvar je i sa današnjim danom. Ako kod ministra danas dođemo do nekog konkretnog rješenja, mi štrajk privedemo kraju za tili čas. Jeste li sigurni da i možete vjerovati u slučaju i da oni obećaju i da vi odlučite prekinuti taj štrajk, da i možete vjerovati da se ponovno vratite u školske klupe i nakon toga da se opet ne dogodi ništa, što onda? Ne možemo im vjerovati i nećemo im vjerovati ni na kakve
ni na kakva obećanja više ne pristajemo, jedino ćemo se vratiti u školske klupe ako potpišemo nekakav akt, nekakav sporazum ili da se vlada okupi po nekom hitnom postupku pa donese odluku koja će garantirati nama da smo s plaćom nešto dogovorili. Ali na obećanja definitivno nećemo pristati. Da, samo da se nadovežem na kolegicu, što se tiče toga vjerovanja, odnosno povjerenja, naglasio sam da mi, ukoliko postignemo određeni sporazum, stavljamo naš štrajk u stanje mirovanja sve do onog trenutka dok taj sporazum bude vrijedio, odnosno dok se ne prekrši. Tako da mislimo da su s druge strane stvarno ozbiljni ljudi i da neće raditi takve postupke da krše, znači, jednostrano sporazum. Ono što mi tražimo, kažem, tražimo sastanak sa ministrom financija i premijerom, budući da su kod njih ti ključevi, odnosno da oni mogu odlučiti hoće li prihvatiti naše zahtjeve i kako ćemo se dogovoriti o tom prihvaćanju, znači koliko će to biti. I temeljem toga će naše članstvo odlučiti je li to nama prihvatljivo i mi ćemo staviti štrajk ili u stanje mirovanja ili ćemo sazvati skupštinu pa ćemo štrajk okončiti. Dobro, kad govorimo o ozbiljnosti, sjećamo se koliko je puta bio jednostavni štrajk upozorenja. Znači, dosta puta ste skretali na tu pozornost njima, ali oni su jednostavno oglušili svo to vrijeme i sada odlučili ste napokon reći da je dosta tome. Pa eto, vi sami kažete, to naših 11 jednostavnih štrajkova upozorenja govori dvije stvari. Jedna je ta da smo mi nerado ulazili u tu priču sa štrajkom, jer ti štrajkovi upozorenja su trebali biti baš to, upozoriti ih da smo spremni na korak dalje. A s druge strane, 11 štrajkova upozorenja govori o njima koliko su nezainteresirani, ja bih rekla i bahati. To je stvarno došlo do te razine da govorimo o bahatosti. Možda je malo poteška riječ, ali je istinita, nažalost. Ne gledamo, i oni vas nisu ozbiljno shvaćali kad ste tako radili svaki tjedan po jedan sat štrajka upozorenja. Tako je, dakle nisu nas, ne shvaćaju, ne doživljavaju ni nas ozbiljno. Udavno. Rekla sam, ne od onog trenutka kad nam je istekao kolektivni ugovor, nego još i ranije, jer u tom kolektivnom ugovoru postoje članci koji su obvezivali jednu i drugu stranu da krenemo u dogovor o novom kolektivnom ugovoru ranije, da krenemo 3 mjeseca ranije. Recite mi još zadnji vaš sastanak sa ministricom, kad je bio, dobili smo neke informacije da je priječeno 150 radnika, mislim poslanika prosvjetara, da bi moglo ostati lako bez posla, da li je to istina? Nije ona to izjavila na sastanku s nama, to je izjavila na sastanku s roditeljima i na sastanku sa osnovnim školama. Da je jedini način da dođe do povećanja plaće tako da 150 djelatnika u školama dobije otkaz. To smo je jučer priupitali, nije demantirala, potvrdila je da je to izjavila, ali da nije dobro shvaćena. Da je ona to izrekla u smislu da ako bi se moralo rješavati na način da se rješenje traži u njezinom ministarstvu, da bi to bilo jedino rješenje, što je zastrašujuće. Tako nešto, na takav način unositi nemir među ljude, na takav način prijetiti, to je prijetnja. To ništa drugo nije nego prijetnja. Što bi se dogodilo da recimo 150 učitelja ostane bez posla? Pa evo, ne znam, zamislite svi vi što bi se dogodilo da 150 učitelja ostane bez posla. Pa evo sam da kažem, u svakom razredu je jedan učitelj, za svaki predmet je jedan predmetni nastavnik. Kod nas u obrazovanju ne postoje dupla radna mjesta što se tiče nas u procesu obrazovanja. I za sva ona radna mjesta koja su u školama, ravnatelji su trebali tražiti suglasnost ministarstva. Ministarstvo je dalo tu suglasnost i tako da smo mi na razgovor s ministricom ukazali na tu problematiku, budući da je pojedinim školama
bilo radnih mjesta koja su suprotna zakonu o odgoju i obrazovanju. U nekim školama su imali dvostruke tajnike, negdje su imali dvostruke računovođe, znači mi nismo mogli utjecati na taj dio, budući da je ona davala suglasnost za raspisivanje natječaja. Nekih od tih ljudi su ostali na radnom mjestu jer su u tom radnom sporu dobili znači ministarstvo ili školu, tako da su ostali po dvoje radi. Iskreno, ja ne vjerujem da nas ima toliko viška, ali to je bila samo ona neka rečenica izrečena kao oblik prijetnje. Nas nema, kažem, u školama 150 viška, posebno u razredima. Vi razumijete da je velik broj iseljavanja obitelji i djece i da se smanjuje općenito broj djece, ali isto tako morate razumijeti da je nezgodno raditi u odjelu sa više od 28 učenika i da su to djeca koja su sasvim sad drugačija. I tako da treba tražiti tu izlaz u novim pedagoškim standardima i normativima i očuvanju svih onih područnih škola gdje ima bilo koje dijete, jer ako umre škola, umire i selo. Ja znam konkretno, radio sam u jednoj školi, nakon mog odlaska škola se ugasila, u školi u kojoj radim ugašene su dvije područne škole iz razloga što nema više djece, znači Crne Lokve, one su se ugasile, ugasio se Rujan, a iskreno bilo bi bolje i da jedno dijete ili dvoje djece ide u školu, da to selo živne, netko bi vjerojatno ostao u tom selu živjeti, tako kažem da ne možemo tu gledati ni pedagoške standarde i normative, mi moramo zaštititi sva ona ruralna seoska područja i da škole ostanu kao takve, bez obzira na broj djece. Mi smo svjesni da u nekim školama postoje škole gdje ima 4, 5, 3 učenika, ali u gasi škole, ja kažem onda gasite selo, selo umire. Hvala.